Mene prvog. Da ne gledam kako nam djecu ubijate. Hodža, šerif, Mulšović. Skoro će vijek i jedan, godina 100. Tropot mi vrati vrijeme. Ljulja mati bešiku praznu. Prepoznah i suho korito, tamo je nekada rijeka bila. Ezan i rzanje konja vrana šire se zelenom dolinom. Djeca nasmijana, nekod jure, ratar stabla šljiva orezuje. Odjednom se nadviše crni oblaci. Zvijer zla savlada dobroga insana. Dželati gladni krvi uperiše cijevi, nestade sunca, spusti se tama. Bajoneti, konopci, muževi i starci. U red za smrt, na Bigajri hak. Žene plaču, čupaju kose, gledajući najmilije u rake. Zar bez čefina i bez halala? Zatrpajte tijela u jame da grabljivice ih ne rastrgnu. Iz jama svjetlost se diže. S čuđenjem će dželat. To je nur. Nur Božji. Svjetlost naših šehida. Dijete bijah, a sada starac. Šutim daleko preko mora. Nijem, bez moći govora. Šutim, a znam da tišina ubija. Svake noći molitvom gradim kulu do neba. Bošnjačko sazvježđe, od mezarija sazdano, nurom šehitskim i svicima iz naše doline. Moje čelo uzdignuto, pogled samo nebu diže. Tamo gdje je pamet, duša, ni traga, ni groba nema. Tamo, umjesto bijelih, crveni snjegovi se tope.